Glava 17. Opet mi dođe riječ gospodnja govoreći, sine čovječi, zagoneni zagonetku i kaži priču o domu Izraelovu i reci, ovako veli gospod, gospod, orao velik, velikih krila, dugih pera, pun perja, šaren, dođe u Liban i uze vrh od cedra. Odlomi vrh od mladih grana njegovih i odnese ga u zemlju trgovačku, u grad trgovački metnu ga. I uze sjeme iz one zemlje i metnu ga na njivu, odnese ga gdje ima mnogo vode i ostavi ga dobro. I izniče i posta busat čokot, nizak kojemu se loze pružahu k njemu, a žile bijahu pod njim. Posta čokot i pusti grane i izbi od vode. I bjaše drugi orao velik, velikih krila i pernat, i gle, taj čokot pusti k njemu žile svoje i grane svoje pruži k njemu, da bi ga zalijevao iz brazda svoga sada. Posađen bjaše u dobroj zemlji kod mnogo vode, pa pusti grane i rađa rod i bude krasna loza. Kaži, ovako veli gospod, gospod, hoće li napredovati? Neće li mu počupati žile i rod mu oblomiti da se posuši? Sve će mu se grane što ih je pustio posušiti i bez velike sile i bez mnogoga naroda iščupat će ga iz korijena. Eto posađenje. Hoće li napredovati? I neće li se sasvim posušiti čim ga se dohvati ustoka? Posušit će se u brazdi gdje je posađen. Potom dođe mi riječ gospodnja govoreći. Kaži tome domu odmetničkom, ne znate li šta je ovo? Reci. Evo dođe car Babilonski u Jeruzalem i uze mu cara i knezove i odvede ih sa sobom u Babilon. I uze jednoga od carskoga sjemena i učini s njim vjeru i zaklega i uze silne u zemlji, da bi carstvo bilo sniženo da se ne bi podiglo, nego da bi držeći vjeru s njim stajalo. Ali se odmetnu od njega, poslav poslanike svoje u Egipat, da mu da konja i mnogo naroda. Hoće li biti srećan? Hoće li uteći ko tako čini, ko prestupa vjeru, hoće li uteći? Tako ja živ bio, govori gospod, gospod, u mjestu onoga cara koji ga je zacario, kojemu je zakletvu prezreo i kojemu je vjeru prestupio, kod njega će u Babilonu umrijeti. Niti će mu faraon s velikom vojskom i mnogim narodom pomoći u ratu kad iskopa opkope i pogradi kule da pogubi mnoge duše. Jer prezre zakletvu prestupajući vjeru. I gledavši ruku, čini sve to, neće uteći. Zato ovako veli gospod, gospod, tako ja živ bio, obratit ću mu na glavu zakletvu svoju koju prezre i vjeru svoju koju prestupi. Jer ću razapeti nad njim mrežu svoju i uhvatit će se u zamku moju. I odvešću ga u Babilon i ondje ću se suditi s njim za bezakonje koje mi učini. I sva bježan njegova sa svom vojskom njegovom pašće od mača, a koji ostanu, raspršat će se u sve vjetrove i poznaćete da sam ja, gospod, govorio. Ovako veli gospod, gospod, ali ću ja uzeti svrha od toga visokoga cedra i posadit ću. Svrha od mladih grana njegovih odlomit ću grančicu i posadit ću na gori visokoj i uzdignutoj. Na visokoj gori Izraelovoj posadit ću je i pustit će grane i rodit će i postaće krasan cedar i pod njim će nastavati svakojake ptice u hladu grana njegovih nastavaće. I sva će drveta poljska poznati da ja, gospod, snizih visoko drvo i uzvisih nisko drvo, posuših zeleno drvo i učinih da ozeleni suho drvo. Ja, gospod, rekoh i učinit ću.